Radoslav Janjić, tajnik Saveza udruženja poljoprivrednika Županije Posavske. Evo, nakon današnje sjednice Upravnog odbora Saveza udruženja donijeli smo odluku da u utorak 15.9. ponovo izlazimo na granični prijelaz, prosvjedujemo zbog neisplate poticaja za 2012. i 2014. godinu. Naime, na ranijim prosvjedima koji su održani u prije mjesec otprilike i pol dana, obećano nam je da će poticaj biti isplaćeni u 8. mjesecu, međutim, evo, do dana današnjega obećano nije realizirano. Iz izjave koju je ministar dao prošli tjedan nije se moglo precizno čuti kada će ti poticaj biti isplaćeni, čak što više, moglo se čuti da nema izgleda da to bude u skorije vrijeme riješeno. Stoga, evo, mi smo prinuđeni da izađemo ponovo na put i svoja prava tražimo prosvjedom na graničnom prelazu. Podsjetite nas samo, koliki su iznosi tih poticaja koje oni duguju? Cirka zajedno sa poticajem proizvodnji, naglašavam poticaj proizvodnji, koji nije isplaćen za 2012. godinu i 2014. godinu, cirka oko 3 miliona maraka. Je li išta isplaćeno za 2014? Isplaćeni su samo poticaji za realiziranu proizvodnju, dakle nije isplaćen poticaj za proizvodnje koje su poplavljene, koje su regulirane posebnim člankom u pravilniku. Bilo je podataka da također ni duhanari nisu dobili sve kao ni sjemenska proizvodnja. Koliko mi imamo informaciju od proizvođača, da, nisu svi dobili ni taj dio, također nisu dobili proizvođači koji se bave tovom junadi. Isto tako nisu dobili svoje poticaje.